Prema planu rada i djelovanja Jedinstvene organizacije boraca Unije veterana Tuzlanskog kantona, obaveza je da predstavnici obilaze općine u Tuzlanskom kantonu. Danas je na redu bila posjeta općini Kalesija. Manifestaciju smo započeli sa polaganjem cvijeća i učenjem Fatihi i održavanjem časa historije na centralnom spomen obilježju. Nastavljamo odlaskom u Hemlijaše, na stariju mezare u Memićima, gdje ćemo Senadu Mehedinu Hodžiću, rahmetli našem generalu, heroju rata, proučiti Fatihu i proučiti Fatihu svim šehidima na tom mezaru. Naravno, osvrnuti se časom historije na zločine koji su počinili četnici spaljivanjem ljudi, znači žive lomače u Hemlijašima, a nakon toga se vraćamo u Kalesiju i održavamo našu redovnu sjednicu u prostorijima BKC-a, znači sjednicu upravnog odbora i oba teka. Prema riječima Šemsudina Nasupovića, Jedinstvena organizacija boraca Unije veterana Kalesija planira provođenje mnogih aktivnosti u narednom periodu. Naše aktivnosti su usmjele uglavnom na jačanju našeg članstva, na provođenju i omasovljavanju obilježavanja svih značajnih datuma sa područja općine Kalesija. Naravno, dajemo učešće na obilježavanju značajnih datuma i u susjednim općinama. Jedan od glavnih ciljeva i prioriteta u narednom periodu Jedinstvene organizacije boraca Unija veterana Kalesija jeste priprema za održavanje izvještajne skupštine koju planiramo u zadnjoj sedmici februara ili eventualno zbog aktivnosti koje imamo u prvoj polovini marta. Također imamo aktivnosti na pripremi i organizaciji 1. marta, dana nezavisnosti naše jedine domovine Bosne i Hercegovine. Ostale aktivnosti, znači, ćemo provesti sa najboljom namjerom, znači da omasujemo sva obilježavanja značajnih datuma na našoj općini. Nasupović je prisutnima danas govorio o Kalesiji u periodu prije i poslije rata, upoznao ih sa nekim važnim činjenicama vezanim za našu općinu.